i sestra po imenu Ivica i Marica. Otac im je bio siromašan drvosječa, a majka je bila Vrijeme je za jelo. Da! maćeha. Te godine ljudi su gladovali. Nisu imali dovoljno hrane za život. Idemo jesti. Svakim danom bilo je sve gore i gore. Zatim, jedne noći, Marice, možeš li ti spavati? Ne, jako sam gladna. Ali ako ovako nastavimo, svi ćemo umrijeti od gladi. Ali ne mogu ih ostaviti u šumi. Ako to učinimo, pa poješće ih šumske zvijeri. Ako to ne učinimo, i onako će umrijeti od gladi. Nemamo dovoljno hrane. Oni koji oslabe umiru. Ali o Bože moj. maćeha je nagovorila oca i on je pristao ostaviti djecu u šumi. Ivice, hoće li nas ostaviti? U redu je. Nešto ću poduzeti. Stvarno? Da. Ivice! Idućeg jutra Ivicu i Maricu su odveli u šumu. Evo, to je vaš ručak. Ne jedite ga prije vremena. Da. No, požurite! Brže! Ivice! A? No, brže! Brže! Lezite ovdje kraj vatre da vam ne bude zima. Mi idemo sjeći drva, razumijete? Da. Poslije toga doći ćemo po vas. Da. Mi sada idemo. Pazite na vatru. U redu, ne brini. Uz tebe sam. Uzmi kruh. Lijep je. Ej, dođi. Daću ti ovo. Dođi. Još uvijek su tamo. Odustali su od toga da nas ostave. Kad bi barem bilo tako. Ali otac i maćeha su već otišli kući.
Nakon nekog vremena, Ivica i Marica su se umorili od čekanja roditelja i zaspali. Marice, Marice, Ivice. Ostavili su nas. Ne možemo se vratiti kući. Marice, nemoj plakati. Sve je u redu. Marice, s tobom sam. Idemo kući. U redu je, ne brini. Uz tebe sam. Evo. Vidiš, našao sam kamenčiće. Tako su Ivica i Marica nastavili hodati čitavu noć. U zoru su stigli svojoj kući. Kod kuće smo, kod kuće smo. Stigli smo, majko. Kako? Hej, dobrodošli natrag, dobrodošli. Tata, No, uskoro je opet ponestalo hrane. Maćeha je pokušavala nagovoriti oca da opet napusti sina i kćer. Ivica i Marica su čvrsto spavali, ne sluteći ništa. Koliko ćete još spavati? Brzo se spremite. Idemo u šumu. Idućeg jutra Ivica nije imao vremena skupiti kamenčiće. Njega i Maricu su na brzinu odveli u šumu. Umjesto kamenčića za sobom je ostavljao mrvice kruha. Izvoli. hvala. Marice, Marice. Hej, idemo kući. Idemo. Hej. Nema ih, mrvice su nestale. Ivice. Marice, ne boj se, sa mnom si. Šumske ptice su pojele sve mrvice. U redu je. Sigurno mogu pronaći put kući. Ivice, strah me je. Marice, to je samo sova. Sve je u redu. Nastavili su trčati čitavu noć. Jeli su lješnjake i pili rosu kako bi izdržavali glad. Ali iz šume nisu mogli izaći. Prošla su 3 dana.
Ova kuća je napravljena od kolača i bombona. Bombona. Ukusno. Stvarno? Jedi, Marice. Slatko. Da, sve ću pojesti. Ja isto. Dakle, priredila sam vam iznenađenje. Pa, starice, oprostite, mi, znate... Nema veze. Uđite unutra i dobit ćete još slatkiša. Izvrsno je, zar ne? Dobro se najedite. Volim djecu koja dobro jedu. U stvari, ona je vještica. Usput ubija djecu i zatim ih jede. Grozna vještica. Laku noć, bako. Laku noć. Laku noć. Ova djeca će biti dobra večera. Pusti me van! Bako, pusti me van! Šuti! Djevojčica će biti iduća. Marice, ona je vještica. Bježi, Marice! Marice! Glasan dječak. Ivica? Hajde, kreni. Skuhaj mu dobro jelo. Kada se dobro udeblja, poješću ga. Kej, donesi vode iz denca. Idi, mala! Marice! Marice! Ivica. Hej! Marice, brzo donesi vodu ili ću te prvu pojesti. Hajde! Što radiš? Ako je naudiš, nikada ti neću oprostiti. Šuti! Samo trošiš vrijeme. Na kraju ću vas oboje pojesti. Što? Ivica. Marice, ne brini, spasit ću te. Nadam se da ti je želudac prazan. Marice, neću odustati. Nemoj ni ti. Marice, slušaš me? Nemoj! Požuri, inače nećeš moći večerati. Nemoj ni ti! Ivice, vrijeme je za večeru. Marice, Dobro se najedi. Budi debel. Marice! Ivice! Fuj, nikada to ne bih jeo. Čekaj, pa
ako sam sit, mogu pobjeći. Okej? Aha. Tako je Ivica dobivao izvrsnu večeru svakog dana. Hej, šta radiš? Ali Marica, ona je po cijele dane morala teško raditi za vješticu. A i dobivala je slabu hranu. Ivice, doručak. Hvala, Marice. No koliko si debeo. Ispruži prste. Šta je ovo? Još uvijek si mršav. Čini se da ti hrana nije ukusna. Marice! Kuhaj boju hranu za ručak. Donesi vodu odmah. I tako je vještica dolazila svakog jutra i provjeravala je li se Ivica udebljao. No, pošto je bila slabog vida, Ivica ju je prevario. Prošlo je mjesec dana, ali Dakle, što nije u redu? Tako dugo čekam, a još si mršav. Kragu, ne mogu više izdržati. Napuni veliki lonac vodom. Ne, bako, molim te, oprosti mu, poštedi ga. Šuti, učini kako sam ti rekla. Da sam znala kako ćemo ovdje završiti. Radi bih da su nas pojeli zvijeri. Marice, nikada ne odustaj. Ne odustaj do kraja. ali vještica, ona je imala drugi plan. Prvo moram ispeći štrucu kruha. U kuhinji sam naložila peć. Marice, oprezno! Marice, Ostarila sam, ne vidim dobro. Molim te, provjeri vatru umjesto mene. Da, bako. oprezno! Oprezno! Aj, Bako, ali ja ne znam kako. glupačo. Ovako, makni se. Stavi glavu u peć, ovako. Ivice! Marice! Ivice! Marice! Marice! Djeca su uzela vještičinog blaga koliko su mogla. Pobjegli su iz kuće načinjene od kolača i bombona. Nakon dugog puta stigli su do velike rijeke. Možemo prijeći rijeku. Nema mosta ni broda. A, labud, pogledaj. Labude, želimo preći rijeku. Možeš li nas prevesti na leđima? Hvala. Marice, sjedni naprijed. Lagano su koračali šumom i stigli su do puteljka koji im je bio poznat. I napokon su stigli svoj dragoj kući. Tata, tata! Ivice,
Marice! Tata! Kada su se vratili kući, njihova maćeha je odavno umrla. Čekao ih je samo njihov dobri otac. I sada mogu živjeti mirno i sretno.